Dragi Bjelovarčanke i Bjelovarčani, srdečno se pozdravljam, godina je bila uspješna, dakle, doista puno projekata nas je u 2018. godini, rekao bih, razveselilo. Ono što je meni osobno bitno je to da smo doista u gradskoj upravi dali sve od sebe kako bismo podignuli infrastrukturu, kako bismo sa ovim postojećim sredstvima napravili još više. Ono što me osobno veseli, veseli me upravo naš uspjeh u europskim projektima i privlačenju europskih sredstava. To ćemo učiniti u 2019. godini. Želim da nam doista grad bude grad vedrih, veselih ljudi, gdje će doista svako dijete imati jednake šanse za odrasti. 2019. godina, još jače ulaganje u infrastrukturu nas očekuje. Želim da svako dijete ima jednake šanse što se tiče školstva. Obnovit ćemo mnoge škole na području grada Bjelovara. Nikada do sada se nije ovoliko ulagalo u vrtiće. Možemo najaviti u 2019. godini dodatna ulaganja upravo u vrtiće, smanjenje cijena vrtića, pa sve do infrastrukture, do poboljšavanja uvjetima u kojima naša djeca borave. I naravno, ono što ostaje za kraj, dakle, to je gospodarstvo. Veseli me posebno uspjeh IT sektora u Bjelovaru, na tome ćemo raditi sljedeće godine, ali naravno i naši gospodarstvenici koji su ove godine samo nekoliko firmi uložilo preko 100 milijuna eura, očekujemo da će se ovakav pozitivan trend nastaviti i u sljedećoj godini. Dakle, godina 2018. bila je dobra, nadamo se da će 2019. biti još bolja, svi ćemo raditi upravo na tome kako bi doista grad Bjelovar bio grad vedrih i veselih ljudi. Za kraj, ne preostaje mi ništa drugo nego da svima vama, Bjelovarčankama, Bjelovarčanima, čestitamo sve najbolje povodom nove 2019. godine, u kojem očekujemo puno uspjeha i, kažem, zadovoljstvo svima nama koji živimo i radimo u Bjelovaru.